Dobar dan, dragi ljudi, danas ću vam gledati kako da napravite top. Evo to će izgledati ovako. Morate imati, ne treba imati tu stvari. Napravite najprije 4 koske, stavite ovdje obsidian. Onda stavite sve okolo. Napravite i onda stavite obsidian. Tako, stavite tu 6 u zrak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da se dobro samo malo fluoros. I ništa ne vidim, moram se staviti ove. Evo 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 5, 6, tako svugdje napravite. Onda to morate zatvoriti. To morate sve zatvoriti. Kada ćemo to napraviti, onda uzmete, samo da to maknem, stavimo ovdje da ide, onda si uzmete ove, stavite svugdje ovako, tako. Kada ih postavite, onda možete uzeti crveni kamen, postavite ovako, svugdje, raspojite sve to skupa. Kada to spojite, onda uzmete obsidian, stavite ga na primjer ovdje, uzmete kum, stavite na obsidian i onda uzmete TNT, idete unutra. Sad ću vam pokazati kako morate pravilno staviti TNT, stavite svugdje jedan red obsidiana ovdje i onda morate staviti ovdje red prije nego do kraja van. I sad kada ste napravili, morate ići van i upalite gumb i sad ćete vidjeti što će se dogoditi. Evo, vidite. I to je bilo sve za danas, to je top. Tako ga nazvala sam top. I doviđenja, vidimo se u drugoj epizodi.